Grobnička vila, heroina, najistaknutija kulturna djelatnica Grobnišćine, samo su neki od opisa koji su se neizostavno vezali uz ime Vlaste Juretić, pjesnikinje i spisateljice te nezamjenjive zaštitnice tradicije i grobničkog govora. Njoj u spomenu u Domu kulture Čavle organiziran je susret pjevačkih zborova Veliki Kastrum. Dragi gledatelji, lijep pozdrav. Ja sam Iva Pavletić-Crnić, a ovo je Televizija Čavle. 8 pjevačkih zborova okupilo se u Čavlima kako bi pjesmom odali počast Vlasti Juretić, znamenitoj ličnosti cijelog grobničkog kraja, a koja je preminula prošle godine. Gospodine Čargonja, otkud ideja za ovaj susret? Pa evo, suradnja mene osobno sa Vlastom osobno traje već dugi niz godina. I pred 12 godina od vas je potekla ideja da se organizira jedna večer pod nazivom Kastrum, gdje će sudjelovati puno zborova. Ja smo ustanova, jedan mater čovjek, gdje sam ja ravnatelj, i Vlasta smo tad, katedra Čakavskog sabora Grobnišćine, pokrenuli manifestaciju pod nazivom Kastrum. A u međuvremenu smo i mi, nas nekoliko entuzijasta, osnovali novi zbor na području općine Čavle i dobili suglasnost od Vlasti da se nazovemo Kastrum, došli na ideju da organiziramo skupa sa katedrom susret pjevačkih zborova pod nazivom Veliki Kastrum. Tko sve nastupa? Imamo 8 zborova i to možemo nazvati odmah i međunarodnim Kastrumom, jer su s nama i gosti iz Italije. Suorganizatori ove hvale vrijedne priredbe iz zbora Kastrum ponosni su na svoju grobničanku, te su i na pozornici izveli neke od njenih uspješnica. Gospodine, recite mi malo o vašem pjevačkom zboru. Znači, zbor Kastrum koji je osnovan početkom prošle godine, znači 2022. godine, trenutno broji 24 člana. To je mješoviti pjevački zbor koji je članovi zbora su mahom ili klapski pjevači ili bivši zborski pjevači, tako da vrlo je lako sudjelovati i raditi i sam taj glazbeni dio je vrlo lagan jer ljudi znaju. Kako ste zadovoljni posjećenošću? Za prvi puta mogu reći da sam jako zadovoljan, s obzirom zborsko pjevanje nije kao klapsko pjevanje pa da je sad to masovno posjećeno. Nažalost je to zapostavljeno, malo stavljeno u drugi plan, ali mi se trudimo da ipak približimo mlađim naraštajima i mi imamo mlađe naraštaje u sklopu našega zbora. Sve ovo ne bi bilo moguće organizirati bez potpore. Nama je glavna potpora naša općina Čavle i Primorsko-goranska županija. Naravno, ovu večer su nam uz spomenute još potpomogli udruge Palentar, Grobnički dom Dolaši, Vidov San. Onda imamo kafe, bar, centar, Promex i naravno i mediji. Sve je ovo u čast Vlaste Juretić. Gospodine Čargonja, kako biste je vi opisali? Koliko je ona značila za ovaj kraj? Vlasta Juretić je bila kao prvo jedna obična gospođa koja je bila pristupačna svima, bila je pjesnikinja, bila je kulturni radnik, bila je voditeljica Čakavske katedre koja je uz Ivu Lukežić i još nekih znanstvenici koji su uz nju djelovali, napravila to da je grobnički čakavski jezik dopeljala do te razine da je to nematerijalno kulturno dobro na nivou Republike Hrvatske. Puno lijepih tekstova i pjesama je smislila gospođa Juretić. Ipak, što je ono po čemu ju pamti ovaj kraj ili možda Hrvatska? Tu je ljubav moja i klapa stara. Evo, to je njezina pjesma, himna Grobnišćine. Vilo moja, ako pjeva ne Hrvatska, nego pjevaju i Australci. Znači, Čareć, Vlasta je zakon. Vlaste Juretić nema među nama tek godinu i pol, ali zbog neprocjenjive ostavštine i utiska koji je ostavila na ljude oko sebe i cijelu zajednicu, njen lik i djelo će živjeti zauvijek, u srcima, ali i u pjesmi Velikog Kastruma i svih ljubitelja njenih nezaboravnih pjesama.